87. igračica svijeta Rumunjka Irina Kamelija Begu bila je bolja sa 2-0 u setovima, 6-4, 6-4 no poraz u finalu Taškenta u Uzbekistanu neće umanjiti podvig koji je Dona Vekić napravila ovog tjedna. Danas nije bila na razini dosadašnjih igara, no Dona je prva igračica nakon dugo vremena koja je sa samo 16 godina igrala finale VTA turnira. Dona je finalom u Taškentu osvojila vrijedne bodove koji bi ju mogli svrstati među 120 najboljih na svijetu, a ako do kraja godine uđe u top 100, igraće na glavnim turnirima Grand Slam natjecanja. Bio bi to veliki korak za hrvatski tenis svakog pa za sve koji su do sada sumnjali, možemo sigurno reći Dona je nova svjetska zvijezda tenisa. Podsjetimo samo kako je Dona prošlu godinu završila na 392. mjestu VTA liste, a ove godine nakon osvajanja ITF turnira u indijskom Bagaloreu i uzbekistanskom Ferganu došla je do 183. pozicije. Danas je među 130 najboljih. Sjajno Dona i sretno dalje. Već u ponedjeljak najavljen je povratak Done Vekić u Osijek.